Lijep pozdrav, cijenjeni gledatelji. Danas, na neki način, govorimo o ljubavi i glagolu koji se veže uz ovu imenicu – voljeti. Dakle, osjećaj ljubavi je plod ljubavi kao glagola, a njegova definicija glasi osjećati ili iskazivati naklonost, privrženost i odanost. Znači i osjećati ljubav prema nekome, osjećati strastvenu privlačnost i reći čarobnu riječ – volim te. Ili imati osjećaj dopadanja. Volim miris jutarnje kafe. Ljubav, kažu, pokreće svijet, a tada se voli. Zato je glagol voljeti jedan od najfrekventnijih. Ali i greške kada se on upotrebljava kao glagolski pridjev radni također su među najučestalijim. Zanimljivi su i neki drugi glagoli kojima se griješi, na primjer željeti, vidjeti, živjeti. Danas govorimo o pravilima koja propisuju gramatika i pravopis prilikom upotrebe glagolskog pridjeva radnog glagola voljeti i njemu sličnih, kojih se moramo držati kako ne bismo više griješili i zaista voljeli svoj jezik. Šta je pravilno? Ona ga je puno voljela ili ona ga je puno volila? Pravilno je. Ona ga je puno voljela. Zašto? Glagolski pridjev radni glagola voljeti za ženski i srednji rod glasi voljela, voljelo u jednini i voljele i voljela u množini. Međutim, jednina muškog roda razlikuje se i glasi volio, želio, a ne voljeo i željeo. Dakle, živjela je, a ne živila je sretno. Boljela, a ne bolila me glava. Živio, a ne živjeo je sretno. Bolio, a ne boljeo me zub. Kad glagoli na iti i jeti, tvoreni od iste osnove, imaju isto značenje, normativna prednost daje se glagolima na jeti. Pravilno je dakle u standardnom jeziku upotrebljavati voljeti, željeti, a pogrešno je voliti, želiti. Najčešće se međutim griješi tako što se upotrebljava pogrešan oblik pridjeva radnog u muškom rodu. Na primjer, voljeo je život, vidjeo je lijepu ženu, živjeo je sretno. Umjesto pravilnog, volio, vidio, živio. Znači, u jednini ženskog roda pravilno je željela, vidjela, živjela, a ne želila, vidila, živila. U množini željeli, a ne željeli, vidjeli, a ne vidili, živjeli, a ne živili. Dragi gledatelji, mali savjet. Ne obraćajte pažnju na one koji bi dijalekte i razgovorni jezik silom ugurali u standardni. Pratila sam malo forumaše i njihove laičke stavove kako bi trebalo standardizirati i oblike poput volila, želila, ovde, nedelja, dole, uz pravilno željela, voljela, ovdje, nedjelja, dolje, jer su često prisutni u govoru čak i u službenim situacijama. Tako jedan forumaš kaže: meni se voljela osjeća malo formalnije, volila razgovorno. Ne obraćajte pažnju na ovakve i slične stranice i pomoć potražite u stručnoj literaturi ako imate neku jezičku dilemu. Svaki jezik, pa i naš, ima svoje zakone, odnosno pravopisna pravila. U ovom slučaju trebalo bi standardizirati i htjeo, smjeo, bio, čemo, razdvojeno napisano, ne znam, zajedno napisano. Također se često koristi, pogotovo na društvenim mrežama, a katastrofalno zvuči. To što su nam i neki akademski građani gotovo polupismeni je nešto sasvim drugo, pa se onda često ovi nakaradni oblici čuju i tamo gdje ne bi smjelo. A to smo mi, nažalost. Lakše je standardizirati nepismenost nego opismeniti one za koje se očekuju da budu pismeni. Zato još jednom podsjećamo, pravilno je samo volio, voljela, voljelo, bolio, boljela, htio, smio. Poštovani gledatelji,
voljeli bismo, nikako volili bi, da vam naši jezički savjeti pomognu u svakodnevnoj neslužbenoj i službenoj komunikaciji. Moramo njegovati i paziti standardni jezik i voljeti ga. Srdačan pozdrav!